O Mario, bez grijeha začeta, moliš za nas koji se tebi utječemo i za sve one koji se tebi ne utječu, a naročito za neprijatelje Svete Crkve i za sve one koji se tebi preporučuju. Poštovani gosti, uskoro započinje musical Život za život, priređen u produkciji Hrvatske provincije Svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca prigodom 75. obljetnice mučeništva Svetog Maksimilijana Kolbea i 100-godišnjice utemeljenja Udruge Vojske Bezgrešne. Želimo vam ugodne trenutke uz naš program. Na vašem životnom putu neka vas prati Zagovor Bezgrešne. Ja sam Franjo Gajovnjiček. Trebao sam biti ubijen u logoru Auschwitz, ali umjesto mene u smrt pošao fra Maksimilijan Kolbe. Darovao je svoj život za moj život. Zato mi je dužnost ispričati svoju priču o njegovom svetom životu, o njegovoj muci i smrti. Bilo je to ovako. Plemenita žena Marija Dambrovska izmolila je isto takvog životnog suputnika, muža koji ne pije, ne psuje, ne skiće se po gostionicama, a zvao se Julije Kolbe. Imali su petero djece. Majka ih je naučila čitati, pisati, ponešto računati i osnovne istine o vjeri, ulijevajući u dušu duboku pobožnost. Ova glazba i stihovi što ćete ih slušati govore o jednome od njihove petero djece koje je na krštenju dobilo ime Rajmund, a kad je postao svećenik Franjevac, fra Maksimilijan Marija Kolbe. Mali Kolbe u kući ima oltarić pred kojim je često molio, a u molitvi bi uvijek plakao. A jednom je imao i gospinu ukazanje u kojoj mu je dala dvije krune. Bijelu, znak ustrajnosti u čistoći, i crvenu, znak da će biti mučenik. Kolbe odmah htio mačem poći u boj za Kristovu majku, no ona mu je savjetovala bolje. Da se valja boriti isključivo ljubavlju. Sjahaću se svojeg konja i prema tebi ja ću poći, Gospod. Kleknuti ću ti pred noge i svoj mač ću ti predati. Tebi poklanjam svoje srce koje ne može gledati. Slabe i nemoćne da ne plane i krene u borbu, da ih obrani i zaštiti. Stoga moram da se primim moje tijelo i dušu i oružje. Tvoja zastava me prati,
Predano srce i život tvoj, ali ne želiš tvoj mač. Idi u boj, ali dječicu moju što bore se protiv tebe, uništiti nikako ne smiješ, već spasiti, koristeći samo snagu. Kako napustiti ideju o hrabroj borbi, junaštvu i pobjedi? Za ono što od mene tražiš, samo ti što moja gospo znaš. Od mog života čini sve što želiš, uzmi ga jer ja sam samo, samo tvoj. Korak je moje, vodi gospo tom aventurom i sa svime upravljaj. U boj, u boj, u boj, u boj, ti vodi me. Idem u boj, u boj, sa tobom i za tebe. Svim srcem svojim u boj, u boj, u boj, u boj, ti vodi me. Svojim životom u boj, u boj, sa tobom. Za tebe, sve pod tvojim okriljem. Prihvaćam zavjete te, predano srce i život tvoj, ali ne želim tvoj mač. Idi u boj, ali dječicu moju što bore se protiv tebe, uništiti nikako ne smiješ, već spasiti, koristeći samo snagu ljubavi. O Gospo bezgriješna, molim te uzmi sve moje ti, molitvu, snagu i misao ponesi. Učinivši njih bezgrešni pred lice Božje, kako bi hodan vršio volju njegovu, da se cijeli svijet vrati njemu, samo njemu, o moja Gospo. U jesen 1907. zajedno s bratom Franjom, Rajmund Kolbe stiže u Lavov gdje mu teku gimnazijske godine. Tu počinje novicijat, prolazi duhovne vježbe i jednom čak pomišlja napustiti sjemenište i samostanski život, no tu su opet na djelu obje njegove majke. Nebeska i zemaljska. Ne znamo točno što mu je savjetovala zemaljska, ali nakon razgovora s njom ostaje u samostanu. Među sedmoricom sposobnih studenata, provincijal odlučuje i njega poslati na studij filozofije na Gregorijani u Rim. Kolbe, idemo u Rim! A, pa znate li vi što to znači? Rim,
Lačita eterna. Tiše, čoviću. Hvala Isus. Lačita eterna. Tiše malo, što ogluši. I zar je to sve što znaš reći na tom svom lošem talijanskom? Ha? Čuo sam o Rimu. Veli grad. Ma nije. Ogroman. Tamo su grob Svetog Petra. 4 papinske bazilike. Koloseum. Anđeoska vrata. Fontana di Trevi. Kako? I Anđeoska tvrđava. Pa odakle ti sve to znaš? Ko ja? Pa ti. Ja. Ja, pa iz knjiga. Aha. A u ostalom, to smo sve radili na zadnjem predavanju iz crkvene povijesti, koji se naravno ti prespavao. Da, da, sad o tome. Ne, imaš ti pravo. Mhm. Idemo u Rim! Ali problem je što nemam putovnicu. Pa nemam ni ja. A karte imamo, ne švercamo se. Barem to ne. Ma ljudi, pa čekajte, pa stanite, što vam je? Pa ko zna što nas tamo čeka? Samo da nas ne osvoji sjaj palača rimskih careva. Mi moramo svijetu pokazati Boga. A ne diviti se palačama. Ma, svakako ćemo mi i to, ali... Idemo u Rim! Lačita eterna! Kolbe je bio blag, ponizan, čedan čovjek. Nadasve je njegovao evanđeosku ljubav prema braći. Za šetnje često bi pozivao na zajedničku molitvu krunice. A Rim je živio i drugčijim životom. Koji se fra Maksimilijanu i nije baš svidio. Naime, godine 1917. kad je bio tamo, u Rimu su slobodni zidari organizirali velike manifestacije, od kojih je najvažnija bila napad na katoličku crkvu. Na trgu Svetog Petra zavijorila se zastava s natpisom Sotona mora vladati u Vatikanu. Bio je to u pravom smislu divljački napad na katoličku crkvu. Reci mi, Saro, što se to zbiva? Ma što me pitaš kada znaš i sam? Tvoja crkva čuči u mrak, svoj moć kontrolira misao svaku. Nije tako, vi ne znate. Tvoja crkva porobne ljude i želi da svaka duša njena bude. Nije tako, vi ne znate. Gledaj istini u oči, krava budi. Tvoja crkva svima samo klapnju budi. Reci iskreno da li išta stvarate ili naukom svojim cijelu svijet vi hvarate. Saro, slušaj me, ne vjeruj tome, jer Bog te promatra i beskrajno ljubi. Saro, život je dragocjen biser, ja samo želim tvoje spasenje. Zadrži za sebe spasenje to, fratre! Fratre! O, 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 ne kršćani drte, papa piće pobjeđe. Slušaj me, Saro, da li znaš, Saro, da imamo majku? Da tvoja crkva nije nikakva majka. Ona je majka što spašava brižno. Ma kakva majka, čitaj proglas star.
Bože, skinut će maske sve. Nije tako, vi ne znate. Gledaj istini u oči, hrabar budi, jer samo razum daje svjetlo od koje žive ljudi. Reci iskreno, je li točno ili krivo, ma ko je od vas nikad nismo stvarno spasio život. Staro, slušaj me, ne vjeruj tome, jer Bog te promatra i beskrajno ljubi. Staro, život je dragocjen biser, ja samo želim tvoje spasenje. Zadrži za sebe spasenje to, fratre, fratre. O ne! Pokazati Boga, bijelima svjedočiti kroz cijeli život svoj, što majčinska je ljubav. Gol, idemo u blik, lačica. Golbe! Jesi li dobro? Jesi dobro? Pa što je bilo? Jesi dobro? Pa dobro sam. Kako može biti dobro? Pa na polu smo. Čekajte, dobro sam. Pa dobro sam. Čekajte, dobro sam. Dobro sam. Slušajte me. Trebam vašu pomoć. Što? Kako? Trebam borce. Kakvi su borci? Za kraljevstvo Božje. Ali ne mačem, već ljubavlju. Kako mi je savjetovala Gospa. Čekaj. Mi se borimo kako znamo i dajemo sve od sebe. Mislim, što još hoćeš od nas, čovječe? Što nama još treba? Organizacija! Ljudi, organizacija! Koja bi se zvala... Tako sam to vidio u Gospinoj poruci. Vojska bezgrešne. Vojska bezgrešne? Pa da! Vojska bezgrešne! Jer nije nam neprijatelj čovjek. Već grijeh u čovječem srcu. Ljudi, grijeh je uzrok nemira, mržnje, ratova, sebičnosti. Pa vrlo ti je smijena ta tvoja zamisao. Ma nije to moja zamisao, brate, nije to moje. Osvjedočio sam da je to za... Čekaj, vidi ga. Osvjedočio sam da je to zamisao bezgrešne. Ja sam samo sredstvo u njenim rukama. Spreman sam ići u boj. Ako ona odabere vjerne službenike, poslušni njenim zapovjedima, donijet će nove pobjede veće od svih kakve smo ikada zamišljali. Ikada. U tebe imam povjerenja. I u tebe. I u tebe. Mi smo vojska bezgrešne. Spreman sam ići u boj. Sa šestoricom subraće fra Maksimilijan osniva vojsku bezgrešne u odgojnom kolegiju Franjevaca konventualaca u Rimu noću 16. listopada 1917. O tome je informirao oca rektora, a blaženi je papa Pio IX. Rekao: velika je moć vojske koja u svojim rukama ne drži mač, nego krunicu. Kad je predavao dokument o osnivanju vojske bezgrešne, tražeći od vikara reda blagoslov, ovaj je dajući blagoslov uzdahnuo: da vas je barem 12. Ne sluteći da će vojska bezgrešne izrasti i proširiti se na sve kontinente. Spreman sam i
ići u bor, al kako spasiti sve sinove sve tvoje. Evo, dušmani tvoji put podižu. Spreman sam ići u dom protiv naroda se tvoga rote, al kako spasiti sve, i svjetuju se protiv štićenika tvojih. Sinove sve tvoje, što učiniti majčice, promatram te bezgrešna majko, dok širiš ruke svoje kako duše sebi spasila. Promatram te bezgrešna majko, zaštiti ljude i sakri glavu zvini grijeha petom svoja. Ti možeš uzdići srca i povesti. Se vojska posebno istakla milijunskim nakladama časopisa Vitez bezgrešna. A danas u svijetu vojska bezgrešne broji nekoliko milijuna članova. Nekada pošalješ ti Božiću svemo, jer znam dobit ćeš te što žive na kraj svijeta. Boje se znamenja tvojih. Jednom ne pošalješ ti. Tveri jutra i večeri radošću napunjaš. Oči ću spremno, jer znam. Ti pohodi zemlju i ti je natopi. Vodi ćeš me. Obogati nju veoma. Vodi nas, majčice. Ne boj se. Neka te ne prestraše bolesti koje će te napasti.
neka te ne slome poteškoće oko izdavanja lista. Samostan je po Kalanom na livadi pored Varšave će procvesti. Velik će biti broj moje djece, a trnje na tvome putu samo je znak da će cvijeće još ljepše mirisati. Čekate daleki put, idi, osvoji svijet. Ruka mog sina bdije nad tobom. Ne boj se, ne boj se, ne boj se. Tvoje ruke ja predao sam to dragocjeno tijelo, u tvojoj volji izgubio sam to divno djelo svjetla, a onda našao sam ga još ljepšeg. Ljepše je i veće je, majko, njegovano tvojom rukom, znao sam da je tvoje, ma samo tvoje. Evo sada ga opet radostan ja promatram. U Božje ruke ti predao si to dragocjeno djelo, u Božje volji izgubio si to divno djelo svijeta. I evo kako je fama procvjetala, iz moje rane se izljela dana svijeta vode žive, a iz tišine duše je potekla. Nova pjesma na ustama što novac za tiskanje lista. Pa, dobili smo novac. Otkud? Onaj svećenik iz Krakona ga je donio. Pa koji svećenik? Pa znaš, onaj mali Čelević da je bio na hodočašću s nama. Dobro, malo on je bio ljud, ali... Zašto? Zašto je bio ljud? Dobro, zaspao sam i zakasio na sastanak. Pa kao i na svako predavanje, mislim, što si od njega očekivao? Ma, pričate vas dvojica što god hoćete. Ali od novca koji sam... ja nabavio, mi smo kupili tiskarski stroj. Ali to nije dovoljno! Evo nas i vodi nas, slušaj, čuje se vojska. Eto vidiš da nova cipa koditi da dolazi. Prvo smo tiskali 6000 primjera. Onda 7, onda 10. Ali to nije dovoljno! Evo nas ti vodi nas, slušaj, čuje se vojska. Ona posreduje. A moj san je 400.000, ma 500.000 primjeraka. A Njepokalanov će postati naselje. Ma zapravo grad bezgrešni. Već vidim biblioteku.
redakciju. I knjigovežnicu. Ali ni to nije dovoljno. Evo nas i vodi nas. Slušaj, čuje se vojska. Ali moraš misliti na svoje zdravlje. Ne, čekaj, pa na moje zdravlje misli ona. Naš čeka put u Kinu, Japan i Indiju. Ali ne znaš japanski, jedno što ti znaš reći sayonara. Što ne znaš kineski, ani indijski? Misliš hindu. Ma pusti ga, naučit ćemo uz njezinu pomoć. S njom putujem kroz život. Mi za nju pjesme pjevamo. S njom putujem kroz život. Već početkom 1930. Kolbe se sprema za odlazak u Japan. Putuje u Rim, u Lourdes, pa već u travnju stiže u Nagasaki. Unatoč krhkom zdravlju, cilj mu je navještati spasitelja pod zaštitom nebeske majke. Živjeti nebeska si majka, majka puna milosti, tvoj zagovor uvijek naše molbe ispuni. Kada griješni smo i slabi, ljubavlju nas štitiš ti. Mario, tebi pjesme pjevamo, zdravlje te svoje ti dajemo. Predani sasvim tvojoj ljubavi, spokojno živimo. Mario, tebi pjesme pjevamo, zastavu tvoju. Ali što to jedan grešnik može njoj darovati? Zato otvaramo srce kroz naše pjesme i molitve i dajemo ti sebe. Mario, tebi pjevamo, Mario.
tebi, Mario, tebi pjevamo. Fra Maksimilijan se silno radovao tiskanju biltena i na japanskom. Mnogo ranije liječnici su mu utvrdili da boluje od tada smrtonosne bolesti tuberkuloze, no on unatoč tako teškoj bolesti po dolasku u Japan osniva tiskaru i tiska list Vitez bezgrešne na japanskom jeziku. A onda što je mogao prije započinje izgradnjom grada bezgrešne na periferiji Nagasakija. U ljeto 1945. kad će na ovaj grad biti bačena atomska bomba, Fra Maksimilijanov će Njepokalanov ostati netaknut. Da, stiže vrijeme kad će sve plemenite zamisli biti ugušene, ideali rasplinuti, jer sve snove grubo prekida osvajačka čizma Drugog svjetskog rata. Kolbe, ova je domovina Poljska okupirana. Nacizam buja. Donosi svoje propise i zakone što ih nijedan čovjek zdrava razuma ne može razumjeti ni prihvatiti. Zajedno sa subraćom i Fra Maksimilijan doživljava deportaciju u koncentracijski logor. Bombe padaju na Njepokalanov i na ostale gradove. Čeka nas žrtva krvi. Evo kad dolazi na Buljez, ne nema lice, nema ime. U svaki život će ogušiti tam, oteti ga nepovratno. Svijet podjaditi će, uvući ga u ratno bez kuće. Vrtlo, u vrtlo mraka, vrtlo užasa. Odjednom grad je iseljen, a kuća opljačkana i prazna. I svi smo vezani i odvoze nas kolima već ko zna kamo. Ništa ne može nas odjeliti, nas ne može od njegoste, jer naš je život vezan čvrsto uz nju. Tako koracima našim i vozva stiže gdje mi u tu zemlju dužinsku, jer gdje si jednim srcem mole i gdje rade za nju, tamo će biti svjetlo njezino. Kroz svoj razvandar sa bližnjim dijeliš ga i odmah noće u toj tamnici ti štitiš sad svom braću svoju. Vodiš molitve, u molitvama ide bezgrešne zvoni. Ne znamo što će biti s nama, našim srcima zvoni. A ti nas vodi, vodi nas ti. Vidiš, nema dalje. Nema nade, ni budućnosti. Priznajem, bojim se. Ali bit će sve u redu. Sine moj, ne boj se. I zašto me onda ona stalno tješi? Ti idi. Idi i ispričaj onima koji će tek doći kako je to bilo. A ja znam što ću učiniti. Kako ti znaš, a mi ne znamo? I zašto baš da ja govorim kako je to bilo? Pa govorim ti zato što ti, baš ti, najbolje znaš kako je to bilo. Svi ćete nestati. Ovo je rat. Thank you.
majko moja, moja Gospo, kada ti se molim, sluša me cijeli raj. Moli za nas grešnike, neka se budi sigurno, sada i na času. Razorili grad među ženama, ostali smo sami i malobrojni. Majko, što će biti? Milosti puna, a ja znam da smo ti i ja zajedno. Gospodi, s tobom je u duši blagoslovljena ti. Uljezi su sve podnijeli među ženama, a djeca, tolika su djeca razasuta, majko, što će biti? Sveti grad, kojega više nema, kojega nema onako kad ga pasti. Ti ga preobrazi, preobrazi, preobrazi kako znaš. Do sada više nije samo jedan grad, to više nije tegobičan grad. Sada je, sada je, sada je postao daleko više. Ne primiše. Sada je taj grad postao je uzor, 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 postao je uzor. Čista ljubav, to je blagoslov s tvoga dlana. Ave Marija, tvoji zdravo Marija, za jednog logoraša postoje samo dva izlazna puta iz ovog logora. Entweder lässt man ihn frei oder er verlässt das Lager durch den Schornstein. Ili će biti otpušten ili će logor napustiti kroz dimnjak. Die meisten von euch werden den letzteren Weg gehen. Većina od vas će imati ovaj drugi put. Tako je urlao Karl Fritsch, zloglasni zapovjednik logora Auschwitz. U očaj padaju zarobljeni ljudi, nagon za životom neka tjera u bijeg preko žice, neke hvataju i odmah ubijaju, neki uspijevaju pobjeći. Ali Karl Fritsch za svakog odbjeglog ubija desetoricu. Djeca, majko, stoje i po srću drhte i slute. Sve je bliže, strašna sudbina. O, kako bih htio, majko, utješit svakog od njih, voditi ih do smrti svete. Jedan je pobjegao, sad će vas umreti deset. Jedan je pobjegao, desetorica umiru. Jedan je pobjegao,
pobjegao, sad će vas umrijeti deset. Jedan je pobjegao, desetorica umiru. Mene ne mora umrijeti, majko, ja ću ga spasiti, zamijeniti, da. Nudim se u zamjenu. Činila na mome mjestu, na mome mjestu, što bi ti, majko, zašli se dobro zna. Što se do sada zbiva, jedan logoraš napušta vrstu, izlazi iz svog reda, stavite ga na nišan. Što se to sada zbiva, jedan logoraš napušta vrstu, izlazi iz svog reda, stavite ga na nišan. Sunce rumeno dolemo, poput rune jedna, ojoj glavi. Sunce rumeno dolemo, dok hodaš prema okupatoru. Umreti želim ovog čovjeka, uzmi mene, a pusti ti. Svećenik, katolički svećenik. Onda može uzmite njega. Sada si suobličen s Hristom, svaka tvoja barba.
tebi ja vidim sina. U tebi vidim sina svog Isusa. Svim srcem moliš, od oca tražiš pomoć, al prepuštaš se volji njegovoj, baš poput Isusa mog. U času njegove slave, moj sin, u tebi ja vidim sina. Sada si suobličen s Kristom. U tebi vidim sina svog. Svaka tvoja patnja je dobila i tebe jedan će izdati, tad uhitit će te tvoji neprijatelji, baš poput Isusa mog, u času njegove slave. Će doći, pratim te svugdje, ti to vrlo dobro znaš, svaku falču tvoju pretvoriti u divnu molitvu Otcu, a tvoje suze u vodu živu što poteći će tad. Moj sin, u tebi ja vidim sina. Sada si suobličen s Kristom. U tebi vidim sina svog Isusa. Svaka tvoja patnja je dobila. Za tebe skinuti će odjeću i spljuskati lice i cijelog izudarati te, baš poput Isusa mog, u času njegove slave. U tebi ja vidim sina. Sada si suobličen s Kristom. U tebi vidim sina svog Isusa. Svaka tvoja patnja je dobila. Ti molit ćeš za one koji će razapeti te i ljubavlju oprostit ćeš im, baš poput Isusa mog, u času njegove slave. Času što tek će doći, pratim te svugdje, ti to vrlo dobro znaš, svaku falču tvoju pretvoriti u divnu molitvu Otcu, a tvoje suze u vodu živu što poteći će to. Doći, pratim te svugdje, ti to vrlo dobro znaš, svaku poču tvoju pretvoriti u divnu molitvu Otcu, a tvoje suze u vodu živu što poteći će tad. Moj sin, u tebi sada si suobličen s Kristom. U tebi vidim sina svog Isusa. Jedan je pobjegao. Desetorica su morali umrijeti. Ja sam bio jedan od njih. Ja, Franjo Gajovniček. Molio sam da me poštede jer imam ženu i djecu, no to zloglasnog zapovjednika logora Auschwitz nije ni malo dirnulo. Trebao sam umrijeti. Moje vapaje je slušao fra Maksimilijan, pa se ponudio na moje mjesto. Tako je Kolbe.
žrtvovao svoj život da se ja vratim obitelji. Dao je život za moj život. Kakav osjećaj čuda, više nema bol, kao da mi nitko ništa na ovom svijetu ne može više. Osjećaj kao da stojim prekriven majčinskim plaštom, koji štiti me od boli i svih teskoba, kao i nasilja svih, baš svih. Kako govorim stvarno ne znam, čujemo jedni druge, mada već odavno naše suzdice ne mogu više micati, uši naše zvukove ne mogu čuti, što se zbiva oči, da li je raj već tu? Oče, nismo pitali se, ma gdje je Bog, gdje je sad? Naša stvarnost su neljudski logor i smrt koja nema kraja. A gdje je Bog? Te tvoje krupne oči promatrale su nas, poput neba nadvijenog ponad naših očaja i nevolja davale nadu. Ali odgovor pred nama je bio u bistrom pogledu tvojem, prisno ljubavi majčinskoj, koja proživljava trpljenja svoje djece sve i njena bolje radi toga beskrajna. Ma što se zbiva, oče, da li je raj već tu? Moja djeco, samo hrabro, bezgriješna brižno, prati vas do samoga kraja, vas drži za ruku i nježno vodi Isusu. Zato srce svoje predajte Gospi, dajte joj život na dar, i on će tada dotaknuti nebo kroz lavinu ljubavi vraćen Bogu. Nismo se više mogli moliti daleko i njemom nebu, nije bilo nikakvog odgovora na naše vapaje upućene Bogu. Pokazao si nju, njeno majčinsko srce, što može naše nevolje primiti i činiti od svakog plaća molitvu nebesku. Potaknuo si nas predati se njoj, spremno dati joj sve, sve što je ostalo od nas u ovom logoru. Kako bi život naši suze Bogu predala, očišćene od svih naših grijeha. Ma što se zbiva, oče, da li je raj već tu? Moja djeco, samo hrabro, bezgriješno brižno, prati vas do samoga kraja, vas drži za ruku i nježno vodi Isusu. Zato srce svoje predajte Gospi, dajte joj život. Vraćen Bogu, moja djeco, samo hrabro, bezgriješna brižno, prati vas do samoga kraja, vas drži za ruku i nježno vodi Isusu. Zato
svoje predajte Gospi, dajte joj život na dar i on će tada dotaknuti nebo kroz lavinu ljubavi vraćen Bogu. Kroz lavinu ljubavi vraćen Bogu. U 1941. 31. srpnja Maksimilijan Kolbe ulazi u bunker gladi umjesto mene. Jedan preživjeli koji je u logoru smrti bio tumač i zapisničar popisivao je imena umrlih koje su iznosili iz bunkera gladi, bilježi ovako. Iz ćelije u kojoj je bio Kolbe čule su se glasne molitve, krunica, pobožne pjesme u čast Gospi koje je predvodio fra Maksimilijan. Kad su iznijeli posljednju četvoricu iz Kolbe u ćelije, on je ostao sam na sredini, stojeći uspravno. 14. kolovoza ubijen je smrtonosnom injekcijom umjesto mene. Onaj preživjeli je zapisao, mičući usnama u molitvi, sam je pružio ruku krvniku. Nakon toga sam ga vidio oslonjenog na zid, otvorenih očiju, glave naklonjene ulijevo, a lice mu je bilo vedro. 15. kolovoza spaljen je u krematoriju umjesto mene. Na blagdan Velike Gospe primio je krunu mučeništva. Za života je često govorio kako želi umrijeti na neki blagdan Blažene Djevice i Marija ga nije napustila. A onoga velikoga dana, 10. listopada 1982. veliki ga je papa Ivan Pavao II. Proglasio svetim. Bio sam tada nazočan i ja, Franjo Gajovniček. Viteže, sa mnom ti si sada, ti si sa mnom sad u raju, daj mi ruku svoju, nebo.
viteže moj, ti svečaniće, seravski dao si sve, sve do samog kraja, nebesko siromaštvo, ljubav što svijet vodi prema Bogu. O majko bezgrešna, uzevši srce i život moj, učinila si ga čudesni. Najljepši san je život u tebi što cvjeta i postane stvarnost. Sa tobom sve je moguće, svijet se sam osvećuje i s tobom vraća stvoritelju zvone. Bez grišta čovječanstvo će sigurno Thank you.
Zadnji učin.